Uspješan je poslovni čovjek, trenutni je tehnički ministar financija i nositelj liste HDZ-a za 5. izbornu jedinicu. Iako je mnogo Brođana upoznato s ovom informacijom, Zdravko Marić u svojoj karijeri bio je i aktivni i vrsni košarkaš u momčadi Oriolik Jasinje sredinom 90. godina, a koja je išla prema prvoj ligi. Zajedno smo krenuli u jednoj generaciji od 74. do 77. godišta. Jedna uspješna brodska generacija košarkaša sa momcima koji su obećavali dosta u košarci. Zdravko kao playmaker te ekipe, motor ekipe koji je uspješno vodio tu generaciju, što se pokazalo i kasnije u natjecajima kojima smo igrali da smo osvajali prva mjesta i vrlo uspješne rezultate. Kako je Zdravko playmaker, ja sam centar, dakle suradnja playmakera i centra je uvijek uobičajena. No ističe, Zdravko je bio pravi timski igrač, a to je, kaže, dokazao i na jednoj od odigranih utakmica. Tako smo nekoliko puta odigrali te zaista lijepa akcije, lijepa pregradnja, međutim, ja sam tad bio loš i promašio sam nekoliko tih takozvanih zicera i poslije u slačionici kad smo pobjedili, onako bio sam dosta tužan. Onda je on vidio me da sam onako tužan, žalostan i prišao mi je, zagrlio me, rekao mi je, pa dobro je, pobjedili smo, nije bitno što si promašio te zicere, bitna je pobjeda, ajde glavu gore i nakon tih njegovih par riječi sam ono, odmah živnuo, došao k sebi i na kraju sam slavio pobjedu s dječkima, iako je to bila amaterska liga, rekreacijska, ali opet sportaši uvijek vole pobjediti. Moji dečki nisu samo bili izvrsni suigrači, suputnici i prijatelji, bili su i svojedobno i moji bodyguardi. Sjećam se jednog događaja, išli smo na završnicu kadetskog prvenstva u Rijeku. Tek što smo došli, ostavili stvari u sobama, idemo prošetati uz more i nekakva ekipa iz ne znam kojeg razloga je u meni vidjela nekakav razlog za obračun. Iskočili su na mene onako kršnog momka, ali sva sreća da sam imao ove dečke pa smo se obranili svi skupa. I kad se odselio u Zagreb, nastavio je dolaziti u svoj rodni grad i igrati košarku s prijateljima, a i danas prati sve rezultate, pa tim više žali što Slavonski Brod nema košarkaškog prvoligaša. Nadam se da će i Slavonski Brod s vremenom i uz ljude koji vole ovaj grad i ovu košarku opet vratiti klub na mjesto gdje mu je bilo 17-18 godina, to je prva Hrvatska košarkaška liga. I nadam se da će košarka opet doživjeti sjaj koji je nekad imala kad je bila na slavi u vrijeme Dražena Petrovića, Dine Rađa, Kukoća i ostali. Šta ćemo? Gdje ćemo snimiti? Treba sunce ići u lice.